početku vašeg izlaganja kad ste počeli raditi da se dio medija bio oštro kritički prema vama nastroj, ako sam dobro shvatio, i određeni ljudi koji gube povlastice u gradu, ali možete biti konkretniji, malo nisam koji mediji, koji ljudi? Nisam rekla određeni mediji, vi svi znate koji sam ja mediji prijavila, odnosno ne. Ne znam, novi ja nisam, Dakle, prijavila sam Slobodnu Dalmaciju, odnosno ne novinare, nego uredništvo, zbog toga što su objavili javno prijetnje protiv mene i protiv gradonačelnika, prijetnje koje ja nisam nigdje vidjela, koje su još uvijek na internetu, između ostaloga, dakle gdje su me pokušali na svaki način, uspoređivali su me s Hitlerom i to vi sami znate, ali to je nebitno, to je manji plan, dakle to tražila sam zaštitu HND-a i da, zato sam to i prijavila HND-u, dakle da se vidi da li to u skladu sa nekakvim, dakle, kodeksom novinarske etike. Ja ću opet ponoviti, ja sam sa velikom većinom novinara jako dobro surađivala, uvijek surađujemo, tu smo na raspolaganju svima. Međutim, nedopustivo je da se huška, da se na ovaj način gdje se objavljuju takve prijetnje omogućava daljnje ovakvo postupanje i motiviraju ljudi da isto rade. Ako se vi, gospodine Kukilo, ne slažete, samo slobodno recite. Slažem se, gospodine, sve s vama, samo ja kad ste napravili presicu, kad zovete novinare, onda znate kad se nešto pita. Sve sam vrlo jasno rekla i sve vrlo jasno. Hvala vam lijepa, gospođo. Izvolite, Ivane.